Dobrodošle, drage trudnice i one koje će to tek biti. Nalazimo se svi zajedno na našem kanalu Kluba Trudnica Beba Eva na YouTube-u. Znači, evo, dobro nam došle i u naše prostorije koje se nalaze u Splitu i naša je udruga Klub Trudnica Beba Eva. Postojimo već 20 godina. Uspješno timski radimo sa ciljem da naše trudnice rađaju na prirodan način i da uspješno doje. Na tom polju rada imamo 100% uspjeh na temelju preko 5.500 trudnica i preko 25-30 tisuća djece. Znači, ponosni smo na sve naše mame koje su bile kod nas i koje su jedna naša i dalje velika obitelj. Ovdje u Klubu Trudnica ne samo da radimo sa trudnicama uživo, nego imamo i snimljene DVD-ove već 8 godina koji pokrivaju čitavo ovo znanje, šta je prirodan porod, kako se porod odrađuje, ne boluje, gdje imamo dojenje i njegu novorođenčeta. Također imamo online tečajeve o dojenju i o porodu uz mnogo poklona koje će ugodno iznenaditi sve vas, drage trudnice, i one koje će to tek biti. Pažljivo gledajte ovaj naš kanal jer očekujući vašu bebu koja je već u trbuhu ili ako je planirate, budite sigurni da će sve biti savršeno u druženju sa nama. Do sljedećeg uratka. Mnogo pozdrava i poljubaca.